Tijekom dana skupina od 60-ak Hrvata iz Bosanskog Broda pod pratnjom međunarodne policije pokušala je položiti vijence na grobove obitelji u Bosanskom Brodu koji je trenutačno pod srpskom okupacijom. Iako je posjet bio organiziran i najavljen, skupina neprijateljski nastrojnih Srba, njih 50-ak, napala je Hrvate kamenjem. Da, upravo taj kamen je završio na mome nosu i to u autobusu koji je napadnut odmah na groblju. Čim su ljudi došli na groblje, odmah jedna skupina od njih 50 očito pripremljenih koju je predvodila, kažu, jedna Ruža Martić, inače poznata velikosrpkinja u Bosanskom Brodu. Mi smo došli do Bosanskog Broda, mi smo došli u groblje, mi smo bili. Jedan dobar dio ljudi koji su tamo primili su nas i rekli su nam dobrodošli. Mi su mislili najbolje, međutim nisu se pokazali kako treba. Prema riječima nastradalih, ovaj napad očito je bio smišljen i organiziran jer su Hrvati kroz mjesta kojima su prolazili uglavnom dobro dočekivani.